Mi nismo prvi stanovnici ove planete, niti posljednji, tek smo jedini u nizu. O teoriji nastanka već sam govorio u ranijim objavama. O konstituciji i konstrukciji humanoida također sam govorio. Naravno, nakon dugogodišnjeg amaterskog proučavanja, uočio sam neke nelogičnosti u nekim teorijama i spisima. Moram biti pošten i probati biti objektivan koliko to mogu, jer nisam najpametniji. Naravno da ima puno više vrhunskih stručnjaka od mene, ali želim reći svoje stajalište. Piše Jasmin Ljubunčić, autor teksta koji slijedi, pa uživajte. Moj posao u realnom životu bazirao se na tome da vidim ono što drugi ne vide. Imao sam predispozicije koje sam tokom godina opasnog posla razvio do savršenstva. Moj posao nije dozvoljavao niti najmanju grešku, jer izgubio bi glavu. E sada kada znate zašto mogu uočiti detalje koji mnogi predvide, idemo na temu. Šta su nam ostavile drevne civilizacije? Mnogo toga. Pa zašto to znanje onda nemamo? E pa imamo. Ima jedna parola koja glasi ovako: znanje je moć, a moć je znanje. Tko posjeduje znanje, posjeduje moć nad drugima kojima to znanje nije dostupno. Morate znati da ni prijašnje civilizacije nisu živjele u mirnim vremenima. Razni petroglifi zabilježili su razne posjetioce izvan naše planete, ali i dimenzija. Također i u sumeranskim, egipatskim, grčkim, rimskim, a i drugim spisima ostalih civilizacija zabilježeni su dolasci naprednih civilizacija, ali spominju se također i sukobi raznih takozvanih bogova ili nebeskih bića raznih formi. To je važno napomenuti, jer nisu svi bili krutih tijela, bilo je i bića koja su bila eterična. Mi imamo pismo, imamo matematiku i ostale discipline koje pojašnjavaju našu pojavnost, odnosno naše vidno polje i ostalo što pojmamo našim osjetilima. Sada ću napraviti presjek radi poređenja. Prije 1000 godina, da bi nešto zabilježili, morali ste imati pribor za pisanje i površinu na kojoj ćete pisati. Ako ste htjeli slikoviti prikaz, morali ste imati slikara. Danas imamo mobitele sa kojima sve uslikamo, pišemo ili radimo video zapise. Šta bi se desilo kada bi mobitelu nestalo struje? Svi podaci više ne bi bili dostupni, zar ne? Vidite, idemo dalje. Transhumanizam. Ljude kombiniramo sa sofisticiranom tehnologijom, ne bi li postali dominantni u odnosu na druge, pa tako se planira da postanemo poluroboti. Sada opet zamislite kakve bi tragove ostavili. Nikakve.
Sve bi bilo u informatičkom svemiru, nama običnim ljudima, nevidljivo. Ali onima koji imaju kompatibilne uređaje, oni bi mogli vidjeti sve što drugi dijele međusobno. Zato nema puno tragova u pisanom obliku od drugih civilizacija. One nisu koristile naše načine stvaranja zapisa. Možete samo zamisliti da su komunicirali telepatski i eto, nema pisanog traga. Ili savršeni kompjuteri koji eto nisu kompatibilni našem nivou svjesnosti. To je jedan od razloga zašto nema podataka. Drugi su prirodne katastrofe, ratovi, uništavanja zbog religijskih dogmi, ali i straha od otkrivanja prave istine koja bi oduzela moć vladanja nekoj strukturi vlasti. Kada govorimo da ima pisanih tragova, a ima ih, onda moramo pretpostaviti kako je to bilo. Recimo to ovako. Više biće izabere nekoga od ljudi kojeg on obuči da bude sposoban primiti znanje, pokaže mu svoj svijet, tehniku, običaje, povijest, a onda mu kaže piši. Sada nije bitno da li su to smaragdane table, glinene ploče ili zapisi na papirusu ili čak zapisi u jednoj kristalnoj formi koja se čita telepatski kada je držite u ruci. Bitno je šta je zapisano. Dakle, što bi starodnevne civilizacije ostavile nama u nasljedstvo? Kao prvo, moramo znati zašto su otišli, jesu li otišli baš svi. A to eto ne znamo. Ali znamo da će se vratiti, ali kada i zašto, ni to sa sigurnošću ne znamo. Šta onda znamo? Znamo da su bili puno napredniji od nas i da su nam neki pomagali, a neki nas iskorištavali. To je već osnova za to da znamo šta bi nam mogli ostaviti kao spoznaje. Nisu nam sigurno ostavili znanja da ih možemo uništiti. To ni mi svojoj djeci ne bi dali. Zamislite da djetetu od 5 godina date pravu bombu da se igra. Naravno da to ne bi napravili. Vjerovatno su nam ispričali kako su oni napravili nešto loše i rekli nam to da ne činimo. Poučili su nas o medicini, astronomiji, matematici, pravoj biti života, o duši i njenoj ulozi u svemiru. Učili su nas sigurno o pravoj prirodi Boga i kako živjeti na planeti. E sad tu na trenutak stajemo. Čitao sam Bhagavad Gitu, dijela sanskrita koja imaju jako puno znanja potrebnog za ljude. Ja ću se zakačiti samo za jednu malu tvrdnju koja govori ovo, parafraziram kako bi skratio tekst koji je poduži. Jedino ljudi imaju dušu i mogu stvarati karmu. Životinje nemaju dušu kao ljudi i ne mogu stvarati karmu. No sada zaplet, namjeran. Sada ćemo vidjeti.
Dakle, kada čovjek živi, može činiti dobra ili loša djela i to stvara dobru ili lošu karmu. Mi smo bili jedno s Bogom, ali smo se odvojili od Boga i htjeli živjeti izvan njegove opstojnosti. Bog nam je to dozvolio jer zna ishod. Mi se kroz zasićenje materijalnog svijeta trebamo vratiti Bogu nazad. Dakle, da sada pojasnimo ono o dobrim i lošim ljudima. Kažu da Bog ništa ne dodaje, niti oduzima, on samo rasporedi kako bi mogli savladati učenje. Ako smo bili dobri, dobijamo bolje tijelo i bolje uvjete u drugoj reinkarnaciji, a ako ne, idemo u niže nivoe svjesnosti, pa čak i planete koje imaju lošije uvjete za život. Tako to živimo, dok se ne popravimo na bolje. Opet zamka. Ako ste jako zli, recimo kao serijski ubica ili neko poput teškog ratnog zločinca, možete dobiti tijelo životinje. Zar životinje nemaju dušu? Rekli su životinje nemaju dušu, a duša je neuništiva. Kako onda postaje netko životinja, a gdje ide duša? Vidite, greška, jer kako može ispaštati netko tko nema dušu, odnosno nije predviđen da ima ljudsku dušu? Mislim da je poenta bila druga. Zaplašiti ljude da ne čine zlo. Kao roditelji, kada su djecu plašili mitskim bićima ako ne budu dobra. Slično imamo i u kršćanstvu. Mi moramo biti dobri jer je Bog milosrdan i dobar. Netko nas napadne i učini zlo, mi ne smijemo ništa učiniti, ali će zato milosrdni Bog u paklu mučiti zlog čovjeka. Nije li to kontradikcija? Je, naravno da je. Bog, pojam ljubavi, na drugačiji način nama neshvatljiv, jer mi jednostavno ne razumijemo kako funkcionira svemir. Razumijemo onoliko koliko su nam oni koji posjeduju neke spoznaje odlučili dati. Upitno je da li su pravilno zapisali. Upitno je koliko su nam drevni toga uopće htjeli dati. Znam sa sigurnošću da se sa svim vrstama znanja manipulira iz raznih pobuda. Toga ste svjesni i vi. Nemojte ni meni vjerovati. Vjerujte u šta želite, ali probajte koristiti svoje srce. I znajte, niste ostavljeni i vječni ste. Bili vi toga svjesni ili ne? Iskoristio bi ovu priliku da se zahvalim Jasminu na divnim tekstovima i zamolio bi također sve koji ste ostali do ovdje da date neki komentar i tako podržite naš zajednički rad. Hvala svima.